Dobar dan! Sada učimo dane u tjednu. Danas je ponedjeljak. Ponedjeljak. Danas je utorak. Utorak. Danas je srijeda. Danas je srijeda. Danas je četvrtak. Četvrtak. Danas je petak. Petak. Danas je subota. Subota. Danas je nedjelja. Danas je nedjelja. Znači, dani u tjednu su Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja. 7 dana u tjednu. koliko dana? Jedan tjedan ima 7 dana. Doviđenja! Ćao!